I sad ti pričao, ima jedna rasprava na forumu. Fra je stavio ovo za Kawasaki, pričao sam ti. Ne, što? Pa ovaj Subotica jedan naš ima neku firmu posjedovanje u transportu i ovdje neka djelatnica koja kod njega radi, umro je muž, to sam ti pričao. No. Ovo za, za jebanje. I kad smo mu uvali filmić sa majmunom, to sam ti rekao, jel? Sa kokos. To moraš vidjeti. Ja gledam to i smijem se, ko idiot, ne mogu vjerovati da majmun to radi. To kao da je neko obukao majmunsku kožu čovjek koji za to gloni. Da tako može... Pa to je strašno. Mislim, ovaj internet bježi u pičku materno to. Svarno.